Suša koja je zahvatila Bosnu i Hercegovinu smanjit će poljoprivredne prinose. Još je rano govoriti o kolikoj šteti je riječ, ali poljoprivrednici procjenjuju da će prinos biti smanjen za 30%. To se posebno odnosi na prinos krmnog bilja, kukuruza, pšenice, raži i ječma. Kako je već sada izvjesno da će prinos kukuruza biti smanjen, poljoprivredni proizvođači koji se bave uzgojom krava već sada nabavljaju sijenu kako bi nadomjestili gubitak koji je izvjestan. Osim toga nabavljaju i prerađeni ječam koji ostane nakon proizvodnje piva. Kod nas je stanje mobilno. Trenutno nabavljamo druge vrste hraniva koje se mogu nabaviti na tržištu da bi mogli nadomjestiti u zimskom periodu manjak od nekih 30% prinosa kukuruza. Kukuruzna silaža koju će da poženju ove godine neće biti na zadovoljavajućem nivou, jer klip kukuruza još uvijek nije dovoljno razvijen, a teško da će doći do drastičnog poboljšanja. Osim toga došlo i do ranog gresanja kukuruza, pa i to utiče na kvalitet hrane koji utiče na kvalitet mlijeka. Proizvodnja sigurno neće biti planska, neće biti na nivou, jer kukuruzna silaža koju ćemo spremiti normalno neće biti onakvog kvaliteta kakvog bi trebala da bude. No mlijeko ne bi trebalo da poskupi jer država subvencionira ovu proizvodnju. Sigurno je da će proizvodnja mesa poskupiti kao i drugih prerađevina životinskog porijekla. To će se posebno odraziti na proizvođače. Da li će proizvodi na trgovinskim policama biti skuplji, nije sigurno. Što se tiče koncentratnih krmiva, vjerovatno će doći do poskupljenja, jer ne vjerujemo da će biti prinos ovog kukuruza u zrnu onakav kakav bi trebalo da bude u ovom području Balkana. Procjene pokazuju da će se sušan period nastaviti i donijeti dodatnu štetu i drugim kulturama. Štete će nesumnjivo biti najveće u Semberiji, koja i proizvodi najviše hrane.